Hvala predsjedniče vlade, možemo na pitanja, vodimo samo računa da je u 15. rasprava u Hrvatskom saboru vezana uz inicijativu oporbe ministra Beroša. Izvolite, redom, izvolite. Gospodin Plenković, sami ste rekli da sam tjednima razgovarali sa ministrom Marićem, da li postoji bilo kakav način da ga nagovorite? Nije tajno da je prije COVID-a da se pojavljuju špekulacije da će napustiti Hrvatske gore, s obzirom na ono što nam dolazi, tešku krizu, da li ste ga probali na bilo koji način nagovoriti da ostanete s vama? A mi smo u vrlo dobrim odnosima, razgovarali smo dugo, ja se vodim samo tu jednim načelom. Svako ko misli biti član vlade mora to htjeti 300%, ne 100% željeti to raditi. On je radio sjajno, 6,5 godina, očito došlo vrijeme u kojem on iz svojih razloga odlučio raditi nešto drugo. Ja to poštujem. Sve ono što je u budućnosti bitno za našu ekonomsku i fiskalnu politiku, radit ćemo i razgovarati sa Markom Primorcem, Davorom Filipovićem, Marinom Piletićem, drugim članicama i članovima vlade. A on odlazi prijatnim inicijama, neka počne neka pitanja. Pa, on se čini normalno, nakon 6 godina suradnje, tijesno se da... Pa, kažem vam, on je danas rekao i na predsjedništvu HDZ-a i na sjednici užeg kabineta vlade i na koaliciji, da on još nema jasnu sliku što će i konkretno i gdje raditi u budućnosti. Kada on je spreman nešto više o tome reći, to ću vam on reći. Što se događa zapravo s vašom vladom? Dva ministra vam odlaze iz čista mira. Čorić prije 2 mjeseca, malo više, sad Marić. Jeste se zapitali zašto ljudi odlaze iz vaše vlade? Jeste li tako loše? Ne, nisam. Ja samo... Ili je stanje toliko loše da ljudi... Koje stanje loše? U državi. Spremali nam se nekakav ekonomski tsunami? Ma ne. Dakle, prvo vidjet ćete jednom kad prođe neko vrijeme, a ja vam to garantiram, kroz 10 godina, jako će se malo ozbiljnih, odvažnih ljudi htjeti uopće baviti politikom. Ovo što, ne sada smo mi tu neke žrtve, što prolaze oni koji su odlučili angažirati, još vode posao ozbiljno za dobrobit hrvatskih građana, hrvatskog gospodarstva, dizanja socijalnog standarda na način kako ta politika danas izgleda, uključujući sve moguće pritisaka i izazova, se može jedno vrijeme raditi. Ne može se raditi 100 godina. Svako očito ima baždarjenje na određeno vrijeme. Ja to razumijem, neko može to sve skupa izdržati malo duže, neko malo manje, ali i Zdravko i Čorić su dali veliki doprinos, ovo dva su bili tu praktički 5,5-6,5 godina, ako oni hoće ići dalje, idu dalje, imamo nove ministre, kažem, mlade sa još mlađima zamjenjujemo, jednako kvalitetnim i pametnima, vi ćete se navići na njih, kao i hrvatska javnost i funkcionirat ćemo i dalje.